Smo napravili gore na kuću u prvom hodu blizu i struja ima i orgulje nekih pinto svira gore. zaštitnika naše župe, svetog Josipa, zaštitnika Blažne Djevice Marije. U svetom mjestu predvodit će Frailo Ćurak, župnik iz Brajkovića, i sa mnom je ovdje još župnik iz Viteza, Pradrago Pranješ. Dakle, oni oba dva imaju svoje umjetnička imena po kojima bolje pamtite Škembo i Carvi. Ostali svećenici su ovdje, isto tako ispovjedat će i njih pozdravljam. Ovdje odmah možete u ispovedonicu ko se želi ispovjedati. Kako sam najavio, a već je uobičajeno to u našoj biskupiji, danas se kupi jedna posebna sveta milostinja za potrebe, to jest izgradnju porušenih i novih crkava u našoj biskupiji. Ova sveta misa bit će za sve nas ovdje okupljene, za sve poginule u ovome ratu i za puk župe Rankovići i izbjeglice koji su na teritoriju župe Rankovići. U ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga i zajedništvo Duha Svetog sa svima vama. Priznajmo svoje grijehe da možemo dostojno proslaviti ovu svetu misu. Na početku svakog našeg sastanka u crkvi, svake naše misije, mi priznajemo svoje grijehe i pogreške. Priznajemo ne onomu koji nam neće oprostiti. Ne da bismo se unizili, nego ponizili pred Bogom koji nam je Otac i Prijatelj, koji će nam oprostiti i dati nam novu priliku, novu prigodu da se mijenjamo i da ostvarimo puninu svoje osobe
i puninu zajedništva s drugim ljudima i Bogom. Zato svim štovateljima Svetog Josipa i svima koji su došli da sudjeluju na ovoj svetoj misiji, želim da priznavajući svoje grijehe, ostvare svoju osobnost i zajedništvo s drugima da bi mogli zaslužiti i susret s Bogom. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vaza Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, oprostio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se, Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se, Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se,
si odgovornosti svetog Josipa povjerio svoga sina Isusa i njegovu majku Mariju. Udijeli svojoj crkvi da po njegovu zabavu otajstvo spasenja vjerno čuva i vrši sve do dana potpunog ostvarenja po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje druge knjige o Samuelu. U one dane dođe Natanu ova Gospodnja riječ. Idi reci mome sluzi Davidu. Ovako govori Gospodin, da se ispune tvoj dan i ti počinješ kod svojih otaca. Podići svoga potomka nakon tebe, koji će se roditi od tvoga tijela i stvrdit njegovo kraljevstvo. Ja ću njemu biti otac, a on meni sin. Tvoja će kuća i tvoje kraljevstvo trajati do vijeka predanu. Tvoje će prijestolje čvrsto stajati iz zapada. Riječi Gospodnja. Od pokoljenja do pokoljenja usta će moja obznanjivati svoj vjernost. Ti reče, zavijek je sada ljubav moja, ne pusta na vjernost svoju. Tvoje potomstvo održat ću do vijeka, za sva koljena zastaću prijestolje tvoje. Njemu ću sačuvati do vijeka nakon svoj i sada svoj dom vjeran. Čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Rimljana. Braćo, obećanje da će biti baštinik svijeta nije Abraham ili njegov potomstvo. Dano je temelju nekoga zakona, nego na temelju pravednosti vjere. Zato iz vjere da bude u milosti, te obećanje da bude zajamčeno svemu potomstvu, ne potomstvu samo po zakonu, nego i po vjeri Abrahama, koji je otac svih nas. Kao što je pisano, oče mnoštva naroda ja te postavljam. Pred onim komu povjerova pred Bogom koji oživljuje mrtve i ono što nije zove te budi. U nadi i svake nade povjerova Abraham da postane ocem naroda mnogih po onom što je rečeno. Toliko će biti tvoje potomstvo, zato mu se i uračunao pravednost. Riječ je Gospodin. Blaženi koji prebivaju u domu Tvoje, Gospodine, slavešte
Josip, muž Marije, od koje se rodio Isus, koji se zove Krist. A rođenje Isusa Krista bijaše ovako. Njegova majka Marija, zaručena s Josipom, prije nego će se oni sastati, nađe se trudna po Duhu Svetom. A Josip, njezin muž, pravedan, ne htjede je izvrgnuti sramoti, nego smišljaše kako da je potajice otpusti. Dok je on to snovao, gle, anđeo mu se Gospodnji ukaza u snu i reče mu: Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju. Što je u njoj začeto, doista je od Duha Svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu dati ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih. Kad se Josip probudi iz sna, učini kako mu naredi anđeo Gospodnji. Riječ je Gospodnja. Pokušajmo u ovom kratkom vremenu uključiti svoje razmišljanje da bismo razumijevanjem današnjeg blagdana i Svetog Josipa, njegove poruke, mogli svoje štovanje uskladiti tako da pobožnost ima odraza u našem životu. Razina našeg vjerskog odgoja i obrazovanja, nažalost, moramo svi priznati, nakon 2000 godina djelovanja crkve u svijetu, nije na nekoj zavidnoj visini. Mi danas još uvijek živimo u takvom neznanju svojih vjerskih istina, prošlosti i života crkve od Isusa Krista, da danas počesto možemo naći one koji definiraju vjeru kao zbroj običaja, ponašanja, pobožnosti ili popisa nekih vjerskih istina. Vjera je nešto drugo. Vjera je, to su u stvari samo pokazatelji, ako čovjek svede svoju vjeru samo na te vanjsko iskazivanje ili religiozno ponašanje, to je pokaz da vjera u čovjeku nije zahvatila dublje čovjeka. Vjera je jedno stanje unutarnje, jedno osobno doživljavanje vrijednosti koje su nam posredovane po Bogu, po Isusu Kristu, po crkvi, po sakramentima. To su one vrijednosti koje mi u životu nikada ne možemo zanijekati. Vrijednosti istine, slobode, ljubavi, mira. Dakle, vjera je bitno unutarnje stanje, a ne vanjsko ponašanje. A to vanjsko ponašanje samo je izraz koliko smo mi unutra zreli da živimo po vjeri. Zašto na početak ove svoje propovjedi stavljam to? Zato što je današnji blagdan, današnji svetac, uzor upravo u tome, što ne može čovjek sebi umisliti nikada da misaonim putem ili da snagom svojih ljudskih moći spozna svu vrijednost, dubinu i tajnu vjerskih istina. On mora u nekim trenucima svog spoznanja vjere i predanja vjerskim istinama jednostavno napraviti skok, kao što je to učinio sveti Josip, i vjerovati da to što Bog čini da je ispravno, bez obzira što ne razumije. I naša vjera, osobito vjera, ona iskrena vjera naših baka i djedova, počesto ima upravo te elemente. Iako ne postoji
obrazovanost, postoji jedno potpuno predanje da Bog što čini da je to ispravno. Da bi nam Sveti Josip bio blizak, ne samo po tome što ćemo mu izvoliti svoje zavjete, što ćemo mu uputiti svoje molitve ili što ćemo obaviti ovu svetu misu, morat ćemo se malo prošetati kroz povijest. Morat ćemo malo produbiti svoju vjeru i svoje razmišljanje da bismo mogli ispravnije shvatiti ovog svijeta. U Starom Zavjetu postoji jedan stalni kontinuitet, jedna stalna veza po ljudima koji su zasvjedočili vjeru, koji su bili stupovi vjere. Spomenut ću ovdje samo dvojicu, a to je Abraham, koji je u nadi protiv svake nade prihvatio čak da žrtvuje svoga sina, jer je znao ako to Bog od njega traži, da je to dobro. Bez obzira što je u sukobu njegovo ljudsko osjećanje i razmišljanje sa tom Božjom odlukom i zahtjevom da žrtvuje svog sina, Abraham je u nadi protiv svake nade rekao: odričem se svoje volje, ja znam da Bog može misliti samo dobro i kad se događa zlo. I zato je postao praotac vjere. Zato se Abraham do dana današnjeg, kroz 3-4 tisuće godina, navodi kao primjer najvećeg vjernika. Drugi primjer idemo odmah u Starom Zavjetu na posljednjeg čovjeka Starog Zavjeta. To je Sveti Josip. Sveti Josip, koga je zapalo u dužnost da bude čuvar svete obitelji, da bude zaštitnik Sina Božjeg utjelovljenog koji je ušao u povijest. Zamislite prije 2000 godina čovjeka koji bi mogao razumjeti i prihvatiti da bude otac i zaštitnik djetetu jedne djevojke koja mu se nudi, koju je uzeo kao zaručnicu, koja će roditi sina i taj sin će biti sin Božji. U strogom židovskom zakonu bilo je naređeno da se takve žene koje su zatrudnjene bez muža da se kamenuju. A Sveti Josip u svojoj skromnosti i jednostavnosti, u svom neznanju, mora prihvatiti takvu jednu djevojku da bude mu zaručnica. Samo snaga vjere tog čovjeka mogla je prijeći preko svih tih mogućih lomova koje su se u njegovoj svijesti događale, da prihvati Mariju i da povjeruje Bogu da Bog od njega traži ono što je dobro. I to je Sveti Josip učinio. I potom je Sveti Josip velik, jer Sveti Josip je svetac koji je velik po tome što je učinio, a ne po tome što je rekao. Jer ništa nije rekao, ništa nije zapisano da je rekao Sveti Josip. Ali to što je učinio snažno se doći do danas, zato je to jedan od velikih svetaca crkve. To je jedan od svetaca koji je na prilazu između dva zavjeta, starog i novog, povezao vjeru i uputio čovjeka da poslije u Novom Zavjetu, poslije iskustva Isusa Krista, poslije susreta s Bogom i poslije dokaza najjačeg, jer se Bog utjelovljuje među ljudima, da čovjek više ne sumnja u zahtjeve i poruke Božje, nego sad da snagom vjere prihvati sve ono što je od Boga ponuđeno. Crkva. Idemo sad dalje. Crkva kroz 2000 godina sakramentima, svetom misom, svojim djelovanjem u svijetu pokušava ljude dovesti odgojem i obrazovanjem, pokušava ih dovesti do tog stanja svijesti, do tog unutarnjeg stava, kakav je imao Abraham, kakav je imao Josip. A to je da kada je u pitanju vjera u Boga, onda više nema provjere. Kada čovjek povjeruje u Boga, onda će njegov stav prema životu, pa i prema zlu, biti takav da on prihvaća to s uvjerenjem da je to Božja volja.
ali ne sa smislom, u smislu izgubljenosti, u smislu fatalizma, predavanju sudbini, nego u smislu da se kroz povijest čovjek može izvući iz besmisla, može izvući iz patnje, može izvući iz nesigurnosti življenja samo ako svoju egzistenciju i svoju moć, svoj život nasloni na Boga. A u tome je najviše zasvjedočio upravo Abraham i Sveti Josip. To smo malo šetali kroz povijest, to smo malo učvršćivali, tražili dokaze da u ovome vremenu u kojem mi živimo nađemo snagu i utemeljenje svoje vjere. Zato ćemo se sada poprisutnuti u danas. Jedna od drugih osobina Svetog Josipa jest da je on, uz to što je prihvatio Mariju, koja se našla trudnom, da je on i prihvatio nesigurnost svog života time što je morao odmah kao prognanik poslije rođenja Isusa Krista pobjeći svog zavičaja i svoje zemlje u Egipat. Da bi sačuvao svoju obitelj, da sačuvao Isusa, jer je kralj Herod ljubomoran i zavidan u strahu da se nije rodio njegov prestolonasljednik, da ne bude vlast, naredio da se pobiju sva djeca do 2 godine. I da bi Isusa sačuvali od te naredbe careve, Josip se morao sa Marijom povući u drugu državu, u stranu državu u Egipat. I bio je u prognanstvu sve dotle dok se nisu stvorili uvjeti da se vrati sigurno u svoj zavičaj i da tu živi. Sada počinje naše razrješenje, ali ostavimo na području snage vjere. Ostavimo na području svjedočenja Josipove vjere. Mi se nalazimo u sličnoj situaciji, pronalazimo sada neko suosjećanje sa Svetim Josipom i razumijevanje očekujemo u svojim molitvama nadam se. Mnogi od nas su ili prognanici ili su oni koji nekoga imaju prognanog. Da li smo mi u toj svojoj prognanosti? Da li smo u toj svojoj prognanosti sačuvali vrijednosti? Sačuvali vrijednosti zbog koje smo prognani? Sačuvali vrijednosti zbog kojih treba biti prognan sve dotle dok se ne ostvari smisao, sve dotle dok se ne ostvari povratak, sve dotle dok ne ostvarimo ono zbog čega smo prognani, a to je da zaštitimo vrijednosti zbog kojih smo izloženi prognanosti. Ne znam da li ste me tu pratili, ali Sveti Josip je smisao svog prognanstva utemeljio u zaštiti svete obitelji. Ako smo mi prognani ili protjerani ili izbjeglice, a nismo to uradili iz motiva da zaštitimo svoje vrijednosti, onda smo obični kukači. Ali ako smo prognani zato što smo prisiljeni da sačuvamo vrijednosti koje nas nose i ne izgubimo ih, nego smo nakon dugo godina progonstva ponovno svjesni da te vrijednosti moramo živjeti tamo odakle smo morali prisilno napustiti svoju kuću, svoj zavičaj, svoj dom, svoju domovinu, onda tek opravdavamo zašto smo prognani, onda tek s tom sviješću da se trebamo vratiti u svoj zavičaj, u svoju kuću i domovinu, opravdavamo da smo izdržali i da znamo zašto smo prognani i da znamo zašto se trebamo vratiti. Sve drugo je kukavičluk, neznanje, strah, izmanipuliranost. Onaj koji je u svojoj svijesti opravdao da se više ne treba vratiti u svoj zavičaj, svoj dom i svoju domovinu, on je jednostavno podlegao, on je jednostavno predao se, on je izdao ideale zavičajnosti, ideale domoljublja i sve one ideale koje su vezani uz čovjekovo dostojanstvo. Zato, razmišljajući o Svetom Josipu, upućujući mu svoje molitve, pokušajmo da u svojoj svijesti
stvorimo uvjete da nam nitko ne može odrediti, nitko, neki novi recept za novu domovinu, za novi zavičaj, za novi dom, za novo ognjište. Može se dogoditi da mi promijenimo adresu stanovanja. Može se dogoditi da se više nikad ne vratimo u svoju kuću. To nas niko ne može ni prisiliti. Ali se nikada ne može dogoditi da čovjek u sebi stvori uvjerenje da je povratak besmislen, da etnička ili bilo koja druga preseljenja da imaju smisao. U današnjem trenutku Sveti Josip nama postavlja to pitanje. I pitanje naše vjerske svijesti, ne političke svijesti. Jer mi ovdje, crkva se ne želi puno miješati i nikako miješati u politička, pa čak i socijalna pitanja, ali crkva je bitno umiješana u moralna, humana i vjerska pitanja stvaranja čovjekove svijesti i vrijednosti koje znače dostojanstvo čovjeka, društva i zajednice. Zato se crkva zauzima za one vrijednosti koje su neuništile, koje nadilaze sukobe, ratove, etnička, nacionalna i bilo koja druga razilaženja i bilo koje sukobe koji dovode do rata i koje su dovele do rata. Zato dovedimo se ponovno do stanja svoje vjere. Sveti Josip je onaj koji se iz Egipta vratio. Sveti Josip je imao pune lonce, kao Izraelci imali su pune lonce hrane i mesa u Egiptu. A krenuli su 40 godina putovati kroz pustinju da se vrate u obećanu zemlju. I Svetom Josipu je sigurno stvario bilo ljepše u Egiptu nego da ide u neizvjesnost pravljenja nove kuće u Izraelu, u Nazaretu. I mnogima od nas je jako lijepo u tuđim stanovima i kućama, u tuđim državama. Došlo je vrijeme da vratimo drugima tuđe kuće i da uzmemo svoje od onih koji su nam je oteli. Ovo nimalo nije politiziranje problema povratka. Ovo je samo stvaranje svijesti da nam nitko ne može pogaziti one vrijednosti koje čine čovjeka čovjekom. A mi u svojoj vjeri imamo snažne svjedoke i snažne ljude koji nas kroz povijest uči. I veliko je čudo da kroz 2000 godina djelovanja crkve kroz povijest još uvijek je naša vjera tako niska. Naše obrazovanje je tako nikako. Naša vjera je pretvorena u religioznost ili u ateizam. Mi izvanjski obavljamo mnoge obrede pobožnosti i molitve. Ali to je više navijanje. Naša vjera je više praznovjerje. Naša igra je više navijanje, rekli smo. Zato treba kroz svoju vjeru ponovno doći, kroz primjere velikih svetaca ponovno doći do svijesti o vrijednostima koje ne može nikakav vjetar poljuljati u nama i da bez obzira kakav dođe rat, nevolja i teret, da imamo snagu u svojoj vjeri i nosimo teret svoga križa i ne svaljujemo ga na drugu. Neka nam Sveti Josip pomogne kao prognanik koji se vratio da mi podnesemo svoje prognanstvo i jednom zaslužimo sve, jednom budemo nagrađeni za sve patnje koje smo proveli kao prognanici iz svog doma i zavičaja. Vjerujem u jednoga Boga. Od Poncija Pilata, učenik Božjega,
sveštenika i ove zazire na koje ćete vi odgovoriti sa Gospodinom usliši nas, dodajte svi jedan zaziv, jednu molitvu, a osobito oni koji su prognani, da Josip, koji je zagovornik od Boga i zaštitnik ove grupe, ispuni naše molitve. Josip povjerio svoga sina, da ga zajedno s Marijom pripravi za svratensku žrtvu, daj da njegov moćni zagovor prati crkvu na njegov putovanju ovim svijetom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Tvojim pronicom Josip je našem hrvatskom narodu darovan za zaštitnika. Daj da naš napačeni narod iskusi njegov zagovor, molimo te. Gospodine, usliši nas. Josip je zavetnik koga si dao za zaručnika Bogorodici Mariji. Daj da ga zaručnici supruzi žive pravedno, svete pobožno, molimo te. Gospodine, usliši nas. Josip je uzor obiteljskog i radničkog života. Udjeli njegovom zagovoru sreću obiteljima, a radnicima utjehu i pravednu plaću za njihov trud, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, ti si Josipa pravednika uveo u radost svojih darova. Uvedi i sve naše pokojnike u Josipovo društvo, molimo te. Gospodine, usliši nas. Usliši, Gospodine, naše molitve koje ti upućujemo po zagovoru našeg zaštitnika svetog Josipa po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molimo da ova naša misa bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, blaženi Josip, svesrdnom odavnošću služio Tvome Sinu, rođenom od djece Marije. Udijeli da i mi Tvome oltaru čista srca služimo po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Zahvaljujemo Tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući i vječni Bože, i da Te o svetkovini blaženoga Josipa doličnim pohvalama veličamo, blagoslivljamo i slavimo.
On je onaj pravednik koga si dao za zaštitnika Bogorodici Djevici i onaj vjerni i mudri sluga koga si postavio nad svojom obitelji, da umjesto oca čuva tvoga jedinorođenca, začeta po Duhu Svetom Isusa Krista, našega Gospodina. Po njemu tvoje veličanstvo hvale anđeli, klanjaju se gospodstva i dršću vlasti, nebesa i nebeske sile i blaženi serafi zajedničkim klicanjem slave. Daj, molimo te, s njima i naše glase primi, dok pjevamo poniznim hvalospjevom. Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, kroz Duha svoga, osveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u vjernom. Umero se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavršio ljubavi zajedno s papom našim Ivanom Pavlom, biskupom našim Vinkom i sveokupim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i sve koji preminuše u tvom smilovanju privedi k svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se i svima nama, da i mi budemo dionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, blaženim apostolima sa svetim Josipom i svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu,
Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodina od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane. Da s pomoć tvojeg milosrđa budemo uvijek slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući u blaženoj nadi dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je tvoja volja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio uvijek s vama. I duhom tvojim. Pružimo znak mira i ljubavine. Evo jaganjca Božje, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago nama, pozvani smo na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojna, da mi ideš dobro moj, nego samo reci riječ, održati duša moja. Učešćivat ćemo ovdje jedan svećnik na sredini, jedan čak i tamo kod ispovedovnica, jedan isto tamo na ovoj strani za ovdje.
U ime Svete mise. Pomolimo se. Gospodine, svoju si obitelj obradovao blagdanom Svetog Josipa i nahranio sa svog oltara. Budi nam trajna zaštita i čuvaj darove koje si dao po Kristu Gospodinu našem. Amen. Sutra je redovno pogodnost križnog puta u 4:30, a iza toga Sveta misa, u nedelju mise uobičajeno u 9:11 sati. Svima kojima je zaštitnik danas Sveti Josip, sretan imendan. Iza ove Svete mise, dakle, pozivam sve rakaratore i pojačanju iz Novog Travnika koji su čuo gore, a na koncu zahvaljujem Frajivi Ćurku koji imao ovu svetu misu, propovijed, a vama prognanicima i izbjeglicama dao poruku kako trebamo biti i što trebamo biti. Da je Sveti Josip kojim slučajem ostao u Egiptu, ko zna šta bi bilo si, nego se vratio na svoje. Pa i vi koji možete, a kažu da svi možemo, nastojte se vratiti, jer sunce tuđeg neba neće grijati ko što ovo grije, reče Srbin Aleksa Šanca. A isto tako, gdje god dođemo, mi smo stranci, mi smo ponekad i glupi stranci. Ali na svom smo domaćini i mi smo najbolji i najpametniji. Gdje god dođemo, zavide nam na našoj sposobnosti i na našoj pameti. Pa nemojmo je prosipati drugdje, nego ostavimo ovdje. Onima koji nas nagovaraju, ne mogu reći odavde, ali mašimo se. Jer ostaćemo i ostaćemo. Dakle, svojim županima ovdje okolo koji su, nek zovu svoje prijatelje, neki nahrane i neki napiju, ali umjereno, korizma je ipak. Vučićani se spremili, nisu 3 dana jeli. Gospodo, slugu i vodu, da dođi da se kod nas najde. A mi ćemo otvoriti svoje srce, odnosno župani, župe Ranković, pa ćemo i najesti napiti. Oni prave crkvu i kažu da zato izdvajaju, zato su izmislili kravu koja daje 2 sise mužu vareniku, a ostalo kiselicu. A štede za novu crkvu, pa eto ja im želim da je što prije napraviti. Anđeo Gospodnji navijesti. Pravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje. Neka nam bude po riječi tvojoj. Pravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala. Pravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice. Da dostojni postanemo obećanja Hristovi. Pomolimo se. Milost Tvojim molimo te, Gospodine, uvijek u duše naše, da mi koji smo po anđelu na rješenju, spoznali za utjelovljenje Isusa Sina Boga, pomnici njegovoj križu slavajući smuča pred ljudimo,
po istom Kristu Gospodinu našemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Tako bjaše na početku, tako i sada i vazda i uvijek je vjekovo. Amen. Da se dostoji svoju svetu crkvu ravnati i uzdržati. Tebe molimo, usliši nas. Pokoj vječni daruj im Gospodin. Svjetlost vječna neka im svijetli. Počivali u miru. Amen. Ko će upisati svete mise na čast Svetog Josipa i bilo koji drugo može to učiniti za svete mise u kancelariji. Ovdje će isto tako biti knjiga Papa u Sarajevu, pa morate isto to uzeti, ima još jedna knjiga o zločasnom džavku i ljudima, pa pročitajte s kakvim se on ljudima susreo i šta im je rekao. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Blagoslovio nas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amin. Pođimo u miru. Bogu hvala. Klanjamo ti se. Presveti Gospodine Isuse Hriste, ovdje u svim crkvama tvojim, koje su na cijelome svijetu, i da pozivamo tebe, jer si svjetlim